Pozdrav ekipa svima, idemo na još jedan car meet ovdje u Njemačkoj. Idemo pogledati kako zapravo se organizira ovdje jedan car meet koji se nalazi na benzinskoj postaji Shell. Stay tuned. Pozdrav ekipa, evo stigli smo na car meet. Ovdje kao što vidite kolega Marko je tu. Parkirali smo se ovdje, naravno otvorili smo haubicu, spremni smo i sad ću vam pokazati kako zapravo izgleda ovaj mala benzinska Shellova gdje se trenutno nalazimo. Muzikica već lagano dere, imamo neki 1 sat, okupljanje bilo od 1 pa do 7 traje. Sad ćemo ovako pokazati kako to sve izgleda. Znači, ljudi se još okupljaju, bacit ćemo par slikica, bacit ćemo par videa i vidit ćemo šta organizator zapravo organizira. Ovako ekipa, nakon nekih 2 sata odešli smo na mitu, odlazimo trenutno kući jer organizator nije organizirao ništa što priliči ovakvom nekom mitu. Lijepi auto smo vidjeli ste lijepe slikice u ovom videu, počela je neka kišica, vrijeme nam je užasno, tako da vas lijepo pozdravim, stay tuned, peace.